Poštovani gledatelji, lijepan pozdrav. Gledate emisiju Za kormilom, u kojoj danas razgovaramo o jednoj općini smještenoj na samom rubu Zagrebačke županije. Pogađate, riječ je o općini Križa. Moj današnji gost je načelnik općine Križ, gospodin Marko Magdić. Dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu. Dobar dan vama i gledateljima Mreže TV. Evo, iza vas je prva polovica ovog mandata kao općinskog načelnika. Što biste vi izdvojili kao svoj najveći uspjeh? Bilo je zaista dosta projekata i aktivnosti od strane općine, pa i mene kao čelnika ove jedinice lokalne samouprave. Ne možemo da se ne osvrnemo uvodno na projekte koji su započeti zapravo i krajem prethodne godine. Dakle, ima doista puno investicija koje se pomno planiraju i to je dugotrajan proces, pa tako evo, možemo izdvojiti neke one kapitalne i glavne. Evo, možemo reći da smo asfaltirali staklenu ulicu u Bunjanima, ulagali smo u društvene domove po mjesnim odborima, tu prije svega mislim na Dom kulture u Križu, dakle energetska obnova u vidu obnove krova, grijanja, zatim smo imali obnovljen dom u mjesnom odboru Konšćani, završetak, dakle, poda, odnosno završetak doma Milke Trnine u Vezišću. Još nekoliko radova u krajem godine, prvoj polovici, skoro 4 milijuna kuna vrijedne investicije, obnove nove javne rasvjete. I nekako su obilježili europski fondovi o kojima se dosta zapravo priča u medijima i nastojanja, intencije, dakle, nas kao čelnika lokalne samouprave da dobijem bilo kakav vid sufinanciranja. A jedan od tih su zapravo i prilike koje dobijamo prijaviši naše projekte na fondove Europske unije. Pa tako možemo reći da evo procesi koji su započeti u tom kontekstu krajem ili drugoj polovici prethodne godine dobili smo neke pozitivne odluke, prije svega za izgradnju dječjeg vrtića, nešto malo manje od 6 milijuna kuna iz ruralnog razvoja, mjera 741. Zatim partnerstvo sa gradom Ivanić, gradom općinom Kloštar Ivanić u projektu Zaželi preko našeg Crvenog križa. Dakle, projekt 1,7 milijuna kuna. Wi-Fi for EU, znači voucher od 15.000 eura za, dakle, opremu za korištenje besplatnog interneta na području općine Križ. I dakle, svi ti projekti koji su sufinancirani iz viših, takozvanih viših izvora, dakle, da li od Zagrebačke županije, da li od različitih ministarstava ili iz same Europske unije. Dakle, možemo pričati da krajem prošle godine i ovom smo ostvarili ukupne potpore od skoro gotovo 10 milijuna kuna. Ja se naravno nadam da će te potpore biti veće. Prijavili smo ponovo neke projekte u sada drugoj polovici godine za koje također očekujemo pozitivan ishod, tako da doista imamo taj jedan kontinuitet o održavanju postojeće infrastrukture i svega ono što je u vlasništvu općine Križ, ali naravno i svih onih planiranih budućih investicija. Spomenuli ste već dječji vrtić u općini Križ. To je jedna od najvećih investicija na vašem području. U kojoj je trenutačno fazi? Trenutno u fazi mirovanja. Mirovanja zato što još pregovaramo sa našim izvođačem radova s kojim smo govorili radove na izgradnji i opremanju. Vidjet ćemo kakav će biti ishod tih pregovora. Naime, ja ne skrivam da nisam zadovoljan kojom dinamikom se stvari odvijaju. Znamo i sami da već određeni izvjestan period vremena nije bilo nikakvih aktivnosti ni radova na našem dječjem vrtiću, ne bi prejudicirao kakav će taj ishod biti, ali u svakom slučaju ono što mogu reći, to je ono što najbitnije kao informacija svim građanima općine Križ, da dakle i dalje namjera postoji, taj vrtić će se sagraditi, samo je pitanje u kojem vremenu i koliko će nas on koštati. Dakle, ne bi išao konkretno u detalje, ali moram isto tako reći, mislim da mi je to dužnost i obaveza, da u ovoj fazi smo vrlo blizu toga da pokrenemo novi postupak javne nabave i da samim time odaberemo drugog izvođača radova. Dakle, problem je u izvođačima radova? Problem je u izvođaču radova kao i nekim drugim investicijama. Ovo, nažalost, postaje već jedan globalni trend i eto, u razgovoru sa svojim kolegama koji također su prionuli istom projektu, ali i u nekim drugim radovima, bilo da se radi o asfaltiranju, bilo da se radi o izgradnji nekih drugih objekata, došlo je do određenih stanovitih problema
oko toga da imamo na tržištu dosta nesređenu situaciju. To znači da dosta zaposlenika, radnika odlazi negdje drugdje, ucjenjuju svoje poslodavce. I zašto to pričam? Zato što se to sve reflektira u konačnici i na odnos i na ugovorene posle prema nama. Što znači da je u današnje vrijeme samo dokaz tome da je doista teško i kompleksno izgraditi jedan ovakav projekat koji vrijedi preko 8 milijuna kuna, ali evo, nema odustajanja, nadamo se da ćemo dali sa postojećim ili novim izvođačem radova taj vrtić doista se graditi. Ja u svakom slučaju ne odustajem od te ideje, to je moje obećanje prema građanima općine Križ i ja ću na tome insistirati. Ponavljam još jednom, pitanje samo kad će biti rok izgradnje, odnosno koliko će nas u konačnici koštati. Ali u svakom slučaju objekt predškolskog odgoja koji bi trebao riješiti to pitanje za nekoliko idućih desetljeća bi trebalo biti prioritetno pitanje za našu općinu. Općina Križ jednim je dijelom i ruralan kraj i bavite se i poljoprivredom. Na koji način općina potiče razvoj poljoprivrede? Pa ja moram reći da ovdje, zahvaljujući pojedincima koji su već dugi niz godina u poljoprivredi, smo mi prije 2 godine formirali tijelo koje se zove Odbor za poljoprivredu i na neki način pokušavali analizirati postojeće stanje poljoprivrede na području naše općine. I sami ste dobro rekli da smo mi dio ruralnog kraja. Veliki broj obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i onih poljoprivrednika, zavisno ili neovisno tome šta su ratari, stočari i ekološka proizvodnja, svi oni žive od toga. Jako velik broj hektara poljoprivrednog zemljišta postoje na području naše općine i samim time je to neki faktor i činjenica koju ne treba zanemariti. Upravo iz tog razloga, dakle, smo i mi formirali taj jedan odbor koji više koristi kao savjetodavno tijelo, gdje na neki način i ja kao načelnik sam im dao odrešene ruke da sami, osluškivajući i program raspolaganja i poljoprivredom u Zagrebačkoj županiji, ali na nivou i Europske unije, da prate uredbe, da prate direktive, na taj način pokušavaju kreirati tu poljoprivrednu politiku za naš kraj. Pa evo, stoga konkretno mogu reći da u proračunu općine Križ od poljoprivrede se godišnje slije otprilike 600 tisuća kuna, što od zakupa, što od prodaje poljoprivrednog zemljišta. Po zakonu je to su sva sredstva i prihodi koji moraju biti namjenski utrošeni i također vraćeni u poljoprivredu. To znači da konkretno općine Križ od tih prihoda tijekom godine raspisuje natječaje za razne programe aktivnosti, dakle od nabavke mehanizacije, od nabavke sjemenske robe, repromaterijala, do pokrivanja polica osiguranja, do umjetnog usjemenjivanja, dakle u različitim profilima te poljoprivredne proizvodnje participira i općina Križ. I samim time, evo, možemo se pohvaliti da smo ove godine, dakle, u prvom krugu natječaja, kroz te razne programe i natječaje na koje su se javljali poljoprivrednici, dodijelili preko 150 tisuća kuna potpora. Mislim da je to značajan korak i stepenica više u odnosu na sve ono što je bilo prije i vjerujem da je to velika pomoć samim poljoprivrednicima i duboko vjerujem da su oni zahvalni na tome. Jedna zanimljivost iz vaše općine, financirate i mikročipiranje pasa. Zašto i kome? Pa evo, posljednji natječaj Zagrebačke županije na koji smo se javili, dobili smo potporu 35 tisuća kuna. Prije svega naglasak na neki način i Vlade Republike Hrvatske u posljednje 2 godine na zaštiti životinja. Imamo velike problema i sa psima lutalicama u našem području, prema tome treba raditi na svijesti građana i vlasnika pasa. Što znači da mi potičemo mikročipiranje, na taj način ćemo imati, ću reći, bolji uvid ili monitoring tko na koji način je kakav gospodar, dakle svog kućnog ljubimca. I evo, to je nešto što je i zakonska obveza samih vlasnika pasa, a na nama je da na neki način to potaknemo i poboljšamo tu svijest. Općina Križ poznata je kao socijalno osvještena, pomažete na razne načine svojim stanovnicima kojima je pomoć potrebna. Upravo je izašao i natječaj za pomoć u ogrjevu. Ko se može prijaviti i kako dobiti pomoć? Dakle, mi prije svega svake godine, ali je to već kontinuirano nekoliko godina, dobijamo sredstvo u Zagrebačke županije koje na taj način samo transferiramo korisnicima zajamčene minimalne naknade. Dakle, oni su krajnji korisnici tog ogrjeva, odnosno sredstava koje dobiju za ogrjev.
Ove godine, ako se ne varam, 53 su na popisu dakle, korisnika za ogrjev i mogu se javiti u općinu Križ. Dakle, postupak je takav da nama Centar za socijalnu skrb dostavlja popis tih osoba, županija nam transferira ili doznačuje ta sredstva i mi na temelju tog popisa doznačujemo ljudima sredstva. Raspisali ste natječaj za studentske i učeničke stipendije. Koliko je ove godine novca pripremljeno za tu svrhu? Dakle, mi gotovo svake godine izvršavamo tu proračunsku stavku planiravši neki 160 tisuća kuna. Radi se ukupno 20 stipendija plus ona jedna, reći ću malo kasnije nešto više, dakle o toj jednoj stipendiji, znači 10 plus 10, to znači 10 učenici, 10 studenti, 500 kuna za učenike, 1000 kuna je za studente i ova jedna stipendija je za kriterij izvrsnosti, odnosno umjetničke darovitosti, bilo da se radi o učenicima, bilo da se radi o studentima, a shodno tome jasno da li se radi o 500 ili 1000 kuna. U svakom slučaju 160 tisuća kuna su sredstva koja su osigurana, redovno isplaćena, dakle, svim učenicima, studentima i evo, nemam ništa posebno za dodati, osim da je to, vjerujem, velika pomoć samim roditeljima koji mjesečno izdvajaju za učenike, studente i njihove troškove. Potpisivanje stipendije je planirano negdje u mjesecu, u prosincu, vrlo vjerojatno. Ali to nije jasno sve, dakle i 75% moramo reći mjesečne karte za sve studente sufinanciramo, to je isto jedna značajna stavka u proračunu i eto, to je neka politika trenutno ove vlasti i općine, pa ćemo nastaviti to kontinuirano raditi dalje. A spomenuli ste tu jednu posebnu stipendiju, što to znači? To znači umjetnička darovitost, dakle imali smo do sad primjer iz prakse, dobitnici te stipendije su uglavnom bili učenici ili studenti koji su postigli nekakav izniman uspjeh. Da li je to bilo na muzičkoj akademiji, da li bilo na nekim razinama gdje se provjeravalo njihovo znanje, ajmo reći, i to su uglavnom bili stipendisti, da li se radilo o sportašima koji su postigli neke vrhunske rezultate, dakle postoje pravilnik i kriteriji po kojim se stipendije dobivaju, tako i za umjetničku darovitost i eto, time na neki način potičemo i nagrađujemo one izvrsne u određenim segmentima. U uvodnom dijelu našeg razgovora spomenuli ste radove u Staklenoj ulici u Bunjanima. U kojoj su fazi? Asfalteri su na terenu, nažalost, evo, vremenske prilike nam ne dozvoljavaju, ali onog trenutka kada bude povoljnije i bolje vrijeme, dakle, radovi bi trebali biti neki 3-4 dana. Radi se o drugoj fazi uređenja Staklene ulice, konkretno, dakle, od čvorišta prema Šumećanima do glavne Moslovačke ulice. Druga faza podrazumijeva uređenje bankina i preslačenje slojem asfaltom postojeću cestu. Radi se o 800 metara cesta, projekt neke vrijednosti 450 tisuća kuna. Jedan dio za uređenje te ceste smo dobili potporu od Zagrebačke županije koje smo prijavili tijekom ljeta. To je nastavak, dakle, uređenja Staklene ulice u Bunjanima. Ostaje nam ta treća takozvana faza, to je dakle od Ciglane, od skretanja od Moslovačke ulice do prve faze kada smo krenuli uopće asfaltiranje. Dakle, imat ćemo sada skoro 2 km preasfaltirane ceste Staklene ulice i moram još napomenuti, dakle, da je to moje obećanje i stanovnicima Staklene ulice, ali i Bunjana. Zašto to govorim? Zato što na neki način uvijek postoji ono zašto nije negdje drugdje neka nerazvrstana cesta, ali prema nekim našim analizama odredili smo prioritet ceste koje su za asfaltiranje i doista vjerujemo da ćemo tijekom iduće godine ili možda početkom 2021. nezahvalno obećavati, dakle, preasfaltirati tu treću dionicu gdje bi onda građani Staklene ulice Bunjane imali kompletno riješenu cestu. A što je sa glavnom cestom koja prolazi kroz to naselje? Pa hvala na tom pitanju, zato što se upravo oko ove teme i pitanja vrtimo zaista sad već godinama. Naime, znamo da je glavna Moslovačka ulica pod ingerencijom i vlasništvu Zagrebačke županije, odnosno Županijske uprave za ceste Zagrebačke županije. Na nama je da lobiramo, apeliramo da ta cesta bude preasfaltirana do kraja. Preostalo je, čini mi se, 1,4 km što je ceste za završetak. Međutim, to prije svega ovisi, dakle, o upravnom vijeću, o ravnatelju Županijske uprave za ceste. Zadnja informacija koju imam, ali samo, dakle, citiram i prenosim, je da je ta cesta trebala biti u planu, dakle,
za rješavanje, odnosno preasfaltiranje do kraja ove godine. Sad smo već u 11. mjesecu, što već do sad poučen iskustvom, znamo da vrlo vjerojatno neće biti, ali nam je obećano da smo na listi prioriteta, što znači da doista se nadam evo, da će u prvoj polovici iduće godine i to biti riješeno do kraja. Nedavno ste uredili sam centar Križa, napravili ste plato za tržnicu za prodaju na malo i parking u okolici. Kako to izgleda, što se sve radilo? Pa mislim da Križ nakon nekoliko desetljeća doista zaslužio da ga se uredi na ovaj ili onaj način. Dakle, ipak je to neka slika cijele općine. Osim onog uređenja pješačke staze, dakle nogostupa i nove javne rasvjete, uređenja parkirališta ispred poduzetničke zone ili bivše trgovine Križ. Sad smo krenuli malo i u uređenje, dakle hortikulturni radovi što se tiče sadnje cvijeća na kandelaberima ili samom početku parka. Zakružili smo tu priču ove godine sa još jednim projektom financiranim iz EU, iz fondova EU. Dakle, isto tako se radi o mjeri ruralnog razvoja, pa smo prijavili projekt koji je sad realiziran. To je izgradnja tržnice na malo sa popratnom infrastrukturom. Pa možemo reći da takmi smo se poljoprivredi, da je to još jedan u nizu dakle, projekata koji idu u prilog ovom svemu što sam bio pričao. Dakle, jedna tržnica na malo, jedan plato gdje bi trebali omogućiti našim OPG-ovima, svim onim poljoprivrednim proizvođačima koji imaju potrebu odlaziti u neke druge lokalne samouprave i njihove tržnice prodavati i svoje voće i povrće i med i sve ono što oni prodaju i izgajaju, dakle da imaju mogućnost prodaje istoga i tamo. Unatoč tome mogu reći da ta tržnica na malo na neki način pod navodnicima može biti višenamjenski prostor gdje se mogu organizirati određeni manji koncerti kada tržnica nije u funkciji. Ako bi me pitali kada bi tržnica krenula, naravno čekao me nekad u proljeće, jasno kada postoji potreba za najviše poljoprivrednim proizvodima i naravno ovaj uređen dakle, parkirališni prostor. Nemojmo zaboraviti da je to po zaštićenim područje Ministarstva kulture, da su i oni uvjetovali jedan dio da parking i sam plato tržnice izgleda na ovakav način, što znači da smo na neki način u konačnici proljepšali, ajmo reći, vizuru samog parka i centra mjesta. Nekoliko stotina metara niže nalazi se i sportski park i tamo su u tijeku radovi. Da, radovi su gotovi na drugom asfaltnom igralištu koje je bilo neuređeno. Dakle, znate i sami da smo prije dvije godine uredili umjetnu travu. Sad smo prema najnovijoj tehnologiji sredili to zadnje asfaltno bivše rukometno igralište gdje smo navukli takozvani akril u boji. Sad je to igralište koje služi i za košarku i za nogomet i za rukomet. U svakom slučaju, dakle, također još jedan dodatni sadržaj u smislu sportske infrastrukture u parku, ali to nije sve, dakle, sam objekat sportskog parka je trenutno u fazi rekonstrukcije ili ja to kažem dovršetka, dakle, nova fasada i novo krovište, radovi koji bi trebali biti gotovi krajem ove godine, u svakom slučaju će to ovisiti o vremenskim prilikama. Inače, podloga o kojoj smo malo prije pričali je nekih 320 tisuća kuna s PDV-om, dok bi radovi na samom završetku i rekonstrukciji sportskog parka trebalo iznositi nekih 240 tisuća kuna s PDV-om. Dakle, opet otprilike neki pola miliona kuna uloženo u sportski park. Ja doista vjerujem da će na zadovoljstvo i sportaša i rekreativaca on biti u funkciji. Planovi su kudikamo veći, ali naravno sve u nekim okvirima i sve u svoje vrijeme. Ovo pogoršanje vremena nekako nagovješćuje i zimu. Nedavno ste se sastali sa predstavnicima zimske službe. Je li sve spremno? Ove godine imamo novost u tome što u principu iz općinskog proračuna pokušavamo osnažiti i povećati kapacitete naše poduzetničke zone, dakle trgovačkog društva i komunalca u našem 100% vlasništvu. Zapošljavanje, dodatan broj radnika u poduzetničkoj zoni. Dakle, uložili smo zadnje 2-3 godine preko pola miliona kuna u nabavku razno razne opreme, mehanizacije. Zaposlili smo dvoje dodatnih ljudi. Zapravo što želim time reći? To je uvod u ovo što ste mi sami pitali. Dakle, predstavničko tijelo, odnosno općinsko vijeće po prvi puta je dakle, povjerilo
zimsku službu kao komunalnu djelatnost našem trgovačkom društvu. A naše trgovačko društvo poduzetnička zona će u suradnji sa kooperantom dakle, preuzeti brigu oko zimske službe na sebe. Time preuzimamo jednu veliki dio kolača, obavezu i odgovornost da mi to radimo u odnosu na neke druge tvrtke koje su radile prije zimsku službu, ali radili smo određenu analizu, dakle prema broju ljudstva i mehanizacije mi apsolutno zadovoljavamo po standardima jednu takvu vrstu obavljanja djelatnosti i s druge strane namjerno želimo preuzeti odgovornost na sebe iz razloga što ipak lokalne domaće firme poznaju bolje ceste, mogu promptnije i brže odreagirati, a u konačnici i prihodi ostaju kod nas. Evo, bliže se kraj godine. Kako ste zadovoljni punjenjem proračuna? Proračun se puni solidno. Vidjet ćemo kakav će biti taj završni obračun. Stanje sa 31.12. Međutim, dinamika punjenja proračuna je vrlo dobra. To je počelo još i prošle godine, dakle nešto nam je veća rudna renta. Odlukom vlade decentralizirana sredstva u novoj metodologiji obračuna i poreza na dohodak i svih onih ostalih čimbenika koji utječu na to da se proračun puni kao takav. U svakom slučaju tendencija je uzlazni je trend, ja ću tako reći, što nam svakako omogućava da imamo dalja planiranja oko svih investicija, projekata i aktivnosti koje provodi općina Križ. Naravno, imamo tu jako puno manifestacije koje se nismo dotakli. Sve to skupa treba organizirati, izvršiti, platiti i tako dalje, ali nadamo se da će punjenje proračuna ostati na ovoj razini. Nećemo se buniti ako će ono biti još i veće, ali u svakom slučaju sad smo se konsolidirali na neki način. Fiskalni kapaciteti su nam puno veći nego što su to bile prije. Riješili smo stare dugove, stare repovi, sad punim plućima možemo krenuti dalje. Kraj godine u općini Križ nekako je uvijek bogat manifestacijama, sami ste spomenuli. Mi, nažalost, nemamo vremena da ih sve spomenemo. Bit će prilike u nekim drugim emisijama. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Gledajmo se već u četvrtak u novoj epizodi emisije Za kormilom. Lijep vam pozdrav.